Dakle, kroz ovo razdoblje od 2015. od kad su osnovane, odnosno kad se počeli polski osnovnoškolci baviti robotikom, kroz njihovu udrugu koja je osnovana 2018. godine, dakle Udrugu za promicanje novih tehnologija Robo Brač, prošlo je jako puno djece, je li tako? Jako puno djece, ali su mentorice uvijek iste. Uvijek iste mentorice, Lucija Švarcal i Ana Bodlović Cvitanić. Jesi zadržala ono prezime? Nisam, A nisi. nisam. Evo, izvolite, recite nam. Evo, hvala se Tajana na lijepom predstavljanju, dobro večer svima, hvala što ste se okupili u ovako lijepom broju. Što planiramo, evo da odgovorim, prvo sad nam je slijedi državno natjecanje u Zagrebu opet, u ožujku, i nakon toga, ako se plasiramo, imamo europsko natjecanje u njemačkom Hanoveru, i svjetsko je u Danskoj, ne znam u kojem gradu, pa sad to je blizu u Dobro, Europi. glavno Europe. Ne, tako je Europa. A evo, ja ću jedan kratki uvod iskoristiti, pa ću nešto reći, te da mi skoro sve ukrala. 2015. smo započeli na krilima uspjeha iz Slovačke, iz malog gradića Puste u Lani. Tamo smo osvojili drugo mjesto. I meni je osobno najdraži pehar, odnosno medalja. Od gline smo bili tako razočarani da smo dobili samo toalet. Nigdje nismo, ne možemo izdobiti jer se ne vidi, znači nikad ne primijeti. Ali na krilima te medalje smo nastavili dalje. To je bilo prvo međunarodno natjecanje i onda smo nakon toga držali se ovih bližih Austrije, Slovenije. Prvi put plasmana svjetsko natjecanje je bio u njemačkom Leipzigu. Tamo smo se zezali, nema mi Ante i hrane, da smo treći od dna. Stvarno smo bili 21. od 24. Ali smo bili uspješni da smo se uspjeli plasirati eto tako iz jednog malog bola daleko. Hvala vama što ste došli, hvala ti Tajana što nas je pozvala. Ja predlažem da mi malo ugasimo ova svjetla pa da se, ako se vi slažete da se malo i popustite. U šestom mjesecu ispratili su nas naši roditelji, tadašnji načelnik. I ovdje možete vidjeti, ovdje smo na aerodromu, čekamo na kontrolu i naša oprema se nalazi u ovim kartonskim kutijama. To dovoljno govori o tome koliko smo imali zapravo sredstava, ali imali smo veliku, veliku želju, tako da se do današnjeg dana to promijenilo. Kanada je jedna ogromna zemlja, druga po površini na svijetu. Posjetili smo i prvu najveću Rusiju, već spomenutu. Imali smo sreću biti u provincijama Ontario i Quebec, to su dvije najnaseljenije provincije u Kanadi. Znate da je u Kanadi, da su dva službena jezika, francuski i engleski. U pokrajini Quebec, u kojem je bilo i naše natjecanje u gradu Montrealu, 80% stanovništva čine Francuzi. Ako nije glavni grad je Ottawa. Montreal i Toronto su uvijek sporili oko toga ko će biti glavni, pa nije bi na kraju niti jedan, nego je to Ottawa. Ovo je glavni trg. Zove se Nathan Phillips Square po jednom od gradonačelnika Toronta. Znači, popeli smo se do vrha nebodera sa dizelom. Ono što je atrakcija je ovaj... Smešno. Dakle, namože, kako kupola i kako bi ja to mogla nazvat. Koji puca predivan pogled na Toronto, na jezero Ontario. Jednodnevni izlet smo imali na, po meni, najljepše mjesto na kojem smo bili u Kanadi. To su pogađate Nijagareni slapovi. Tu je odmah na ulazu, ovo je slika s interneta, jer mi nismo uopće stigli uslikat kolikom brzinom je autobus prošao kraj ovog kipa. To je kip našeg Nikole Tesle, jer hidroelektrana na Nijagarinim slapovima nosi njegovo ime. Što se tiče Nijagarinih slapova, može se ovako šetati uz šetnicu. Ja sam iskreno doživljavala to puno drugačije. Mislila sam da će biti kao naša Plitvička jezera, puno prirode, zelenila, drvenih stazica, ali nije tako. Nije tako, nego je to grad.
gdje se na jednom dijelu spustite samo liftom dole na donju pristavu u kojoj se možete ukrcat na brod kojim onda dolazite do Niagare, do slapova, ali ovo je tu video da vidite kako to izgleda sa... Inače, Niagara znači voda koja grmi, to je ovaj naziv koji su dali američki Indijanci. Stvarno grmi, vidjet ćete kasnije silinu te vode. Ok, ovaj pad je nekih 50 metara, ali su jako široki i ta snaga vode je nevjerojatna. Oni su na kanadskoj strani, nalaze se na samoj granici Kanade i Sjedinjenih Američkih Država i širine su nekih 600 metara na kanadskoj strani, skoro upola širi nego na američkoj. Iako za američku stranu kažu da ima puno više ovaj, prirode, da se može puno više šetati, razgledavati. Kako smo se vozili i približavali slapovima, tako i nama bilo sve teže se slikati. Evo, ovo stvarno pokazuje kolika je to silina ovaj vode. I onda smo nakon 2-3 dana slobodno u Torontu išli u Montreal, blizu ove predivne kongresne, baš se zove palača, zapravo velika kongresna dvorana, nalazio se naš hotel. Montreal, za razliku od Toronta, je grad prepun kulture, to se vidi na svakom kraju grada, vidi se baš jaka francuski utjecaj. Tu smo sa našim predsjednikom Hrvatske reprezentacije robotičke, gospodin Ivica Kolarić, on je više navrata bio u Bolu, držao ovdje robotičke radionice. I sa cijelom robotičkom reprezentacijom koja je bila u Kanadi, tu smo mi, ekipa iz Splita, ekipa iz Varaždina i Zagreba. Ono što je posebno i baš zanimljivo za Montreal, cura koja nas je vodila je rekla da oni uvijek mogu šetati u kratkim rukavima, znamo da zime u Kanadi nisu baš tako blage, a zašto mogu? Zato jer ovo nije shopping centar, nego ovo cijeli jedan podzemni grad. Dug otprilike 30 km, Montreal ima cijeli podzemni grad sa željeznicama, shopping centrima, kino, dvoranama, uredima, sa svim mogućim šta im treba, salama za održavanje koncerata, sastanaka. I tu vam se zimi kad je jako hladno, održavaju koncerti, ljudi se druže. I ovo je Barbavinko Marinković zvan Bumba i njegov sin Mate. Oni su nas stvarno lijepo ugostili u Otavi, došli su po nas u Montreal, prevezli nas do svoje kuće gdje smo napravili ručak i kasnije nas malo provedli po Otavi. Ovo je cijela ekipa hrvatske reprezentacije. Što se tiče rezultata na natjecanju, u pojedinačnoj kategoriji smo bili 15. što je negdje po sredini. Mi smo jako zadovoljni jer mislim na svjetskom prvenstvu postići takav uspjeh, ići prvi put sa tako malo sredstava i opreme i dogura do tako visokog mjesta, to je stvarno odlično, a u super timovima to je kategorija u kojoj nas spoje sve još dvije zemlje i onda imamo zajednički zadatak. Imamo na primjer jedan dan vremena da smislimo temu sa opremom koju imamo. Tu smo osvojili treće mjesto. Nakon toga smo se vratili kući. Sretno, let isto nije ni na povratku bio ništa niti težak. Nije bilo nikakvih turbulencija, bar se ja ne sjećam. Došli smo u Zagreb. Moj kufer se izgubio, nema veze. Sretno je došao nazad. Nakon Kanade išli smo u Rusiju 2018. godine i iste godine smo na državnom prvenstvu opet osvojili prvo mjesto i plasirali se na svjetsko natjecanje u Australiji. I onda smo stigli mi.
I dogovorili smo se da imali smo točno jedan dan slobodan prije početka natjecanja, dogovorili smo se da ćemo posjetiti Taronga Zoo. Bili smo smješteni blizu luke, a cijeli promet u Sidneju se odvija uglavnom trajektima, tim vodenim taksijima. Ovo je samo dio sljedeća predstave. I onda je krenulo natjecanje od 2. do 8. Bili smo na RoboCup junior natjecanju kad smo se natjecali u kategoriji On Stage Advanced. Bilo je preko 30 ekipa samo u našoj kategoriji, a sve ukupno oko 1700 natjecatelja. I ovo je naša delegacija, naša reprezentacija osvojila je 2. i 1. mjesto, za to su zaslužne ove ekipe iz Zagreba. Stvarno je bilo lijepo, ali ovo su svi natjecatelji samo iz naše kategorije. Možete onda zamisliti koliko ih je bilo iz svih drugih, a ima negdje oko 15 kategorija na cijelom natjecanju. I još jednu lipu večeru, zadnji dan natjecanja, 2 dana prije odlaska, imali smo u Sydney Toweru na samom vrhu, na visini od nekih 300 metara, sa detaživanom. Teta Živana nas je odvela na jednu stvarno posebnu večeru na vrh Sydney Towera sa pogledom na cijeli grad. Ona se toliko veselila što smo mi došli, a i mi što smo vidjeli nekoga iz Bola u Australiji. To je bilo baš predivno iskustvo. Što je još zanimljivo, ovo je njezina čer, Taša. Što je još zanimljivo u ovom restoranu, to je da se on okreće, a u sredini je fiksan pult sa hranom i sve na bazi self-servisa, tako da smo mogli različita jela probati. I zadnji dan, to je bio 9.7. ako se ne varam, odlučili smo otići do oceana. Tu smo na plaži koja se zove Bondi Beach. To je nepregledna plaža sa ono baš velika vješana plaža, raj za surfere, jako popularna među građanima Sidneja, znači više od 24 sata leta, i bili smo u Zagrebu. I onda smo odlučili da ćemo odmah ići nazad, sve u komadu, jer već smo jedna čekali doći doma, mislim bilo ne lipo, ali tili smo odmah to odraditi. Došli smo na autobusni kolodvor, na prvi bus, bio je Flixbusa ili Klis, ne znam kod Klisa, mislim da je bio Flixbus. I tako smo se ukrcali, bilo je litnje vrijeme i jedna turistkinja pukne, razbija ona vrata za prtljagu. I ja, dobro, moramo promijeniti autobus, mi promijenili autobus, to je prošlo neko vrijeme i nismo uhvatili trajekt u 8.30, nego smo trebali ići na onaj katamaran na večer u 9. To je bio onaj katamaran sa aerodroma, preko Splitske luke, tu do Bola. I mi smo imali taj katamaran, došli napokon na katamaran, premoreni. I već smo vidjeli mame kako čekaju na Velom mostu i zbog bure se nije mogao primjeriti. To razočarenje nakon dani. Niste se otkud? Tu ispred Bola nas je vratila. A Bola došli smo do Velog mosta i nije se mogla privezati. I samo se okrenu i šao u milinu. Australija, sad će naše cure, Eva, Zara i Kaja, reć kako nam je bilo u Portugalu. Mi smo se zapravo u Portugal već plasirali 2020. godine, kada smo bili prvi na državnom natjecanju u Zagrebu, ali onda došla korona i natjecanje bilo odgođeno. Državno natjecanje u Zagrebu se opet održalo od 21. godine i opet smo se trebali kvalificirati, što nam nije imalo smisla jer smo već bili prošli, ali smo naravno opet bili najbolje, osvojili prvo mjesto i opet se kvalificirali za Portugal.
Napokon, nakon dugo čekanja i priprema, u utorak 31.5.2022. godine smo krenuli na put. Išli smo katamaranom do Splita i u Splitu smo se trebali testirati na koronu, zato je negativan test još uvijek bio obavezan za vožnju avionom. Bilo nas je zapravo jako strah te vožnje avionom, zato jer je svima nama to bio prvi put, a najviše su se prepali mlado jase. Jer su još uvijek bili na stresanje cijelog tog puta i kada smo sletjeli, ali kako smo nekoliko puta presjedali, prošao ih je strah. Natjecanje je trajalo 4 dana, od 1. do 4.6. i održalo se u Gimarešu. Što se tiče hrane, hrana je bila dobra. Pokušali smo probati što više tradicionalnih jela, znači ovdje vidite, ovo je bifana, znači to je sendvič koji sadrži piletinu, koja je znači tanko narezana i marinirana u bijelom vinu i češnjaku i onda je onda nakon toga se stavi na grill i onda se stavi u tu portugalsku rolicu. Nakon toga imamo mumadonu dias, znači to je ovaj kip koji tu vidimo. Ona je bila zapravo najmoćnija žena na Pirinejskom poluotoku u 19. stoljeću i ona je tijekom svoje vladavine osnovala obrambeni sustav, te je digla zidine i napravila dvorac Gimaraeš kako bi se zapravo obranila od napada vikinga. Tu vidite taj dvorac Gimaraeš koji je, kako sam rekla, osnovala mumadona dias i on je znači jedan od zapravo najvećih atrakcija u cijelom Gimaraešu. Za kraj da spomenemo Porto, kad smo već na ovoj slici primjećujemo ove pločice na njihovim kućama. Te pločice u boji su zapravo su služile za zaštitu od vlage. Najčešće su se one nalazile na kućama siromašnijih ljudi, ali naravno bile su i na kućama bogataša, ali u nekakvim boljim i žarkim bojama i naravno veće kvalitete. Portugalci su poznati po sardinama već desetljećima, ali pogotovo onim konzerviranima. Naravno imali smo i priliku ući u jedan od tih dućana. Čut je Fado. On je glazbeni žene podrijetlom iz Lisabona. Fado je oblik glazbe koji karakteriziraju tužne melodije i obično tužni tekstovi većinom o moru ili o siromašnim ljudima. U početku Fada izvođači su bili iz radničke klase. Kasnije je postala tradicionalna glazba u Portugalu i danas se nalazi na popisu UNESCO za nematerijalnu baštinu. Naravno, ako ste dobro gledali prezentaciju, mogli ste primijetiti da nigdje nismo išli bez šala Torci de Brač. I zbog samog tog šala smo se mi zapravo i upoznali i sprijateljili sa ostatkom hrvatske reprezentacije. Sama ta priča zapravo smiješna jer je šal nakon natjecanja otišao u Varaždin kao zamjena za jednu turu pića. 7.6. vratili smo se kući. Morali smo već u 3 napustiti hotel. Naš let je bio iz Porta u Minhen i iz Minhena u Split. Svi smo bili živi i zdravi, ali naravno neko se vratio i bez mobitela doma. Taj mobitel nikad nije došao već u Karsena. Nije našli smo ga, nego je bilo skupo. Bilo je skupo, vrati. Više je bilo skupnije, bilo je poštanina, nego šta vidimo mobitel. Mobitel je ostao u avionu i mi smo bili, imali smo presjedanje nekih 2 sata u Minhenu. I nisu nam, dobro smo se javili za pomoć, ali nisu bili u mogućnosti otići u avion i dat nam, nego su ponudili da nam pošalju, što je bilo stvarno skupo, preko 100 eura, a nije se to isplatilo za jeftinije je bilo kupiti novi mobitel, što se te i napravili. Išli smo u jednu slastičarnicu i sad profesorica Lucija cijela, ono oči ogromne, da vidiš nekako. Možete zaustaviti.
unutra i još je bilo voće neko, ne znam, bila je banana, jagoda i ona izlazi van kad si ovako ponosna, dobila sam to i puf, ovako za ovako. To je stvarno bilo predivno iskustvo. Mi smo se, eto, kao što su rekla, i prvi put vozili avionom. Upoznali smo stvarno predivne i super ljude tamo u samoj hrvatskoj reprezentaciji. I rekla bih da je to zapravo jedan od razloga zašto postoje ovakva putovanja i robotika. Kad podvučem crtu sve zbrojni jednozmen, evo Ante i Frane su konkretno do 18 godina opišli pola svijeta. Njemačku, Austriju, Sloveniju, Kanadu, Australiju, Rusiju, to neki ljudi obavljaju cijeli život. Da. Tako da, evo. Svaka čast. Da, i svaka čast mentoricama, naravno, bez njega ne bi bila na upornosti, na znanju. I hvala vam puno, baš je bilo lijepo. Evo, želimo vam tako i bilo uspjeha. Hvala vam na pozornosti.